Cijenjeni predsjedniče Hrvatskog narodnog sabora, cijenjeni članovi radnog predsjedništva, cijenjene izaslanice i izaslanici Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine, cijenjeni gosti, dame i gospodo, predstavnici medija. Zahvaljujem što mi je dana mogućnost pozdraviti vas, pozdraviti rad 5. Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine i što imam mogućnost govoriti na ovome uvaženome mjestu u ime Hrvata Tuzlanske županije. Nas Hrvata u Tuzlanskoj županiji ima blizu 50.000, od toga 30.000 stalno boravi na prostoru Tuzlanske županije, dok onih 20-ak privremeno i povremeno bude i boravi na prostoru Tuzle i susjednih općina. Činjenica je da je velik broj Hrvata s ovoga prostora, kao ostalom i drugdje u Bosni i Hercegovini, trenutačno nalazi se za život u inozemstvu. No također, istina je da sve ovo vrijeme jedan velik broj nas nije mrdnuo od kuće, nije otišao sa svog prostora, iz svojih domova. I tu nisu u pitanju samo stariji da čuvaju kuće i puste dulume hrvatskog grunta. Za one koji vole brojke, od cijele površine Tuzlanske općine 60% zemlje je u privatnom vlasništvu Hrvata. Naše opredjeljenje sačuvati to blago i sačuvati pravo na njega. U međuvremenu je stasala jedna nova generacija hrvatske mladeži, obrazovana i odlučna graditi budućnost ondje gdje joj korijen. Danas ovdje govorim između ostalih i u ime te generacije. Odlučni smo na svome graditi nama dostojnu budućnost. Budućnost u katoličkoj vjeri i hrvatskoj tradiciji i kulturi. Budućnost u jedinstvu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Budućnost s punim konzumiranjem prava konstitutivnog naroda. Budućnost u našoj političkoj ravnopravnosti s drugim narodima. Jako dobro znamo da su prilike u kojima živimo, okolnosti koje nas okružuju, velike prepreke. No nisu nesavladive i ne smiju biti razlogom dvojbe i pesimističnog malodušja. Prilike u kojima živimo ne mogu biti razlogom da pokleknemo, da ovaj Hrvatski narodni sabor poklekne u sveopćoj i jednakoj skrbi za sve Hrvate Bosne i Hercegovine. Smatramo da bi više odlučnosti u tome pravcu umnogome pomoglo svima nama. Odlučnost u djelatnom zbližavanju, u raznolikosti povezivanja samo bi nas ojačala. I to mora biti stalna oslonjenost, stalno opredjeljenje, puno češće nego li je paušalno za izbore, bilo ove naše u BiH, bilo za Hrvatski sabor ili evo sada za Europski parlament. Ta potreba nadjačava i stranačku pripadnost, stoga tu jeste HNS. U nastavku želim reći nekoliko stvari koje brinu nas, tuzlanske Hrvate. Hrvatski narodni sabor bi morao učiniti sve da se u budućim ustavnim rješenjima za Bosnu i Hercegovinu ili za Federaciju Bosne i Hercegovine kvalitetno prepozna status i Hrvata Tuzlanske županije. Na taj čin gledamo kao na uzvraćanje odanosti i očuvanje jedinstva, a ne, kako bi neki pomislili, kao na poteškoću u rješavanju hrvatskog pitanja u BiH. Tuzlanski Hrvati ne prihvaćaju status kamena spoticanja ili može biti tereta nekomu, pogotovo ne Hrvatima Bosne i Hercegovine. Uvažavanje takvoga ustavnog rješenja koje neće ostaviti Hrvate Tuzlanske županije na cjedilu, na nedvojben bi način trebalo naći mjesta i u dokumentima Hrvatskog narodnog sabora. I u samome HNS-u, u njegovim tijelima, također bi trebali biti uključeni predstavnici iz Tuzlanske županije. Na takav bi se način, ako ništa drugo, ublažio naš osjećaj gostovanja, pa makar to gostovanje bilo i kod izuzetno ljubaznog domaćina. A vjerujem da možemo dati doprinos radu HNS-a. Kada Hrvatski narodni sabor Bosne i Hercegovine već pošalje svoje kandidate pune lijepih riječi i po glasove, onda od tog istog HNS-a očekujemo da ih barem opomene što se kao zastupnici Hrvatskog sabora više nikada nisu zavratili u Tuzlu. Dijelom i zbog toga hrvatske institucije i ustanove i uopće hrvatske potrebe u Tuzlanskoj županiji, a podsjećam, gore nas živi trenutačno 30.000, nisu prepoznate ni s jednom jedinom kunom, niti s jednom jedinom lipom iz proračuna Republike Hrvatske.
Zapravo vjerujem da niti jedno od troje zastupnika u Hrvatskom saboru iz Bosne i Hercegovine, iz HNS-a dakle, niti ne zna da smo aplicirali s 3 velika projekta, upravo onakvim kakve je hrvatska vlada obećala podržati. Ovo mjesto i ovaj trenutak držim zgodnim ne za reći, već za ponoviti o još jednoj našoj poteškoći, o medijskoj blokadi u kojoj se nalaze tuzlanski Hrvati. Ako bismo željeli biti duhoviti, mogli bismo reći i uputiti nagradno pitanje svima vama koji ovdje danas, svima nama koji ovdje sjedimo. Kada ste čuli ili pročitali neku vijest o Hrvatima iz Soli na nekom od medija iz Bosne i Hercegovine koji slove za hrvatske ili na nekom od medija u Hrvatskoj, o bilo kojem segmentu hrvatskog života u Tuzlanskoj županiji, o jeziku, kulturi, tradiciji, katoličkoj crkvi, gospodarstvu, nekome pojedincu, vrijednome studentu, bolesnoj baki i tako dalje, da ne nabrajam. Naš hrvatski život protječe pored hrvatskih medija, a to znači i pored cijele hrvatske javnosti u Bosni i Hercegovini, kao da i ne postoji. Mi želimo sve ove negativnosti promijeniti. Želimo da hrvatski puk u Tuzlanskoj županiji osjeti radost hrvatskog jedinstva kako obećava HNS. Na političkoj sceni smo u posljednja 2 izborna ciklusa zadobili 70% povjerenje Hrvata za jednu od članica HNS-a. Imamo naše predstavnike u Županijskoj skupštini prvi put nakon 10-ak godina i 4 vijećnika u vijećima 3 općina za razliku od dosadašnja 2. Smatramo to dobrim rezultatom spram okolnosti u kakvima djelujemo. Zapravo i odličnim kada bi ih usporedili s prilikama u nekoj većinskoj hrvatskoj županiji. No pitamo se kako zadržati takav uspjeh, kako ga ponoviti, kako održati toliko potrebnu monolitnu hrvatsku političku volju u okviru HNS-ovog stranačkog spektra. Tuzlanski Hrvati doživljavaju postojanje Hrvatskog narodnog sabora kao potrebu učvršćivanja hrvatskog jedinstva u Bosni i Hercegovini, kao neoborivu snagu koja će nas voditi do pune ravnopravnosti i konstitutivnosti Hrvata u svakom dijelu Bosne i Hercegovine. Cijenjene zastupnice i zastupnici, spomenuto opredjeljenje Hrvata Tuzlanske županije čvrsto je koliko je čvrsta i naša ljubav za rodnom grudom. Stoga i vjerujem da nas razumijete, da razumijete kako naša očekivanja nisu prevelika i nisu neostvariva. Uostalom, ne bih ovo ni govorio ovdje da ne vjerujemo u naše jedinstvo. Lijepi vam pozdrav i svako dobro. Zahvaljujemo našem Ivici Kovačeviću.